U ovom svečanom trenutku prigodom dana grada Slavonskog Broda izuzetno mi je zadovoljstvo što vas mogu srdačno pozdraviti i obratiti vam se s nekoliko prigodnih riječi. Unatoč nadolazećim lokalnim izborima i nemogućnosti održavanja svečane sjednice gradskog vijeća, odlučio sam kao gradonačelnik pozvati vas kako bismo zajedno proslavili blagdan Svetog Ivana Nepomuka, zaštitnika našeg grada. Dan kada se s osobitim ponosom prisjećamo naše bogate i slavne prošlosti, kulture i tradicije. Na ovaj dan prisjećamo se i svih životnih vrijednosti koje smo naslijedili i one koje moramo nastaviti koristiti i promicati u svakodnevnom životu, jer je to ono što čini i čuva našu baštinu i kulturu. Stoga danas zahvaljujem i vama laureatima koji ste svojim djelovanjem pridonijeli prepoznatljivosti našeg grada i svima vama koji se svojim trudom zalažete kako bi budućnost našeg grada bila još bolja. Godina koja je iza nas donijela je određene izazove, ali i mnoge radosti. Zajedno smo se radovali postignućima naših sportaša i učenika. Zajedno smo gledali kako Slavonski Brod raste, kako se mijenja i razvija. Briga o djeci, stvaranje uvjeta za gospodarski razvoj, socijalna osjetljivost, skrb prema potrebitima, odgovornost prema javnom dobru, međugeneracijska solidarnost, održivi razvoj i bezuvjetna ljubav i strast prema gradu, ono su što je obilježilo naš rad u proteklom razdoblju. Posljednjih 12 mjeseci puno smo radili na tome da Slavonski Brod postane još ljepše i ugodnije mjesto za život. I nema većeg zadovoljstva od onoga kada nas ljudi zaustave na ulici kako bi vam rekli da vide promjene, da im se one sviđaju, te da vide kako se za ovaj grad bori i radi. Slavonski Brod danas je grad koji je otvoren prema investitorima i usmjeren ka gospodarstvu i zato moramo iskoristiti njegove konkurentne prednosti, njegov geostrateški položaj, odličnu infrastrukturu i povoljnu vrijednost nekretnina. Upravo u njima leži budućnost još većeg razvoja i napretka. Tako je danas na području grada izgrađena zona malog gospodarstva Kolonija, te gospodarsko-proizvodna zona Bjeliš. Proračunom za 2017. godinu izdvojena su sredstva za dalje ulaganja u ovu gospodarsku zonu, a prihvaćen je i projekt inovacijskog inkubatora ININ Brod, te se uskoro planira njegova izgradnja. Osnovali smo i novu gospodarsko-proizvodnu poslovnu zonu Zapad, u kojoj grad vidi najveću priliku za razvoj gospodarstva. I to ne samo zbog dobrog položaja, nego i njene veličine, a tu prednost ćemo svakako iskoristiti. Prethodne mjesece pamtit ćemo kao one koji su donijeli bolja prometna rješenja na frekventnim točkama na području grada. Zahvaljujući dobroj suradnji na državnoj razini, nakon više od 30 godina čekanja, gužve u Osječkoj ulici pale su u zaborav, a izgradnjom podvožnjaka taj dio grada dobio je potpuno novi i suvremeni izgled. Nedugo zatim izgrađen je i najveći, a slobodno možemo reći najljepši kružni tok u Slavonskom Brodu, koji se nalazi kod naselja Andrija Hebranja. Osim ovih velikih investicija, izgradili smo i tri nova kružna toka na raskrižjima Buče, Zrinske, Štamparove, Zrinske, ulici Ivana Gorana Kovačića i Zrinske ulice. Ovim prometnim rješenjima povećali smo sigurnost za sve sudionike prometa, a isto tako poboljšali protočnost prometa na najfrekventnijim lokacijama u gradu. Uz bolja prometna rješenja kontinuirano radimo na izgradnji i modernizaciji cesta i pješačkih staza na području grada. A privukli smo i dodatnih 7,5 milijuna kuna od Vlade Republike Hrvatske, te završili rekonstrukciju onih ulica koje su bile oštećene nakon visokog vodostaja Save u svibnju 2014. godine. Godinu su obilježili radovi na modernizaciji vodovodno-kanalizacijske mreže. Izrađena je nova crpna stanica koja će omogućiti kvalitetni sustav vodoopskrbe našim sugrađanima na najvišim dijelovima grada Slavonskog Broda. A ubrzo ćemo pokriti i brdske dijelove Brodskog Varoša te preostali dio Brodskog Vinogorja. Kako bi našim mladim sugrađanima osigurali što ljepše djetinjstvo i mladost u ovom gradu, nastavili smo ulaganje u predškolski i školski odgoj. Gradimo još jedan dječji vrtić u naselju Budajnika. Radovi ulaze u završnu fazu, a svoja bi vrata mališanima mogu otvoriti već ove jeseni. Borimo se i za što kvalitetnije uvjete obrazovanja naših školaraca, pa smo tako, kao jedan od rijetkih gradova, uveli produženi boravak u sve škole, a radimo na izgradnji još jedne školsko-sportske dvorane osnovne škole Hugo Badalić na Jelasu. Početkom ove godine značajno smo povećali novčane naknade za novorođenčad,
A kako bismo privukli što veći broj mladih na područje našeg grada, pokrenuli smo dva nova stambena projekta za mlade obitelji. Pripremili smo oko 100 gradskih zemljišta na kojima će mlade obitelji imati pravo građenja obiteljskih kuća. A u tijeku je izgradnja stanova za mlade obitelji u ulici Veda Vršena, koje će se po vrlo povoljnim cijenama mladim obiteljima davati u najam. Brinemo i o društvenim potrebama naših sugrađana. A jedan od većih projekata s tog područja svakako izgradnja novog mjesnog doma dr. Ante Starčević. S ponosom mogu reći da je započela realizacija projekta izgradnje novih prostora za kajak i kanu klubove, a izgradili smo i prostore nogometnog kluba Graničar u Brodskom Varošu. U proteklom periodu pokazali smo da se stvari mogu mijenjati kada za to postoji želja i znanje. Brod je postao uređen, funkcionalan i stabilan grad. Naš grad i građani danas se mogu pohvaliti novom prometnom infrastrukturom, novim bazenima, gradskom tržnicom, sportskim sadržajima, sveučilištem, novim školama i vrtićima te novim radnim mjestima. Kroz sad taj period grad smo vodili odgovorno i transparentno, zbog čega je grad postao primjer, a zato smo prepoznati na građani u Hrvatskoj. U sve to sačuvali smo gradsku imovinu i izborili bitku za naše odmaralište na Korčuli, te smo uvijek slušali probleme građana, bili smo hrabri i ustrajni. S ponosom možemo reći da smo izgradili sustav, da imamo viziju, strategiju i da znamo i razumijemo što imamo i kamo idemo. A veseli nas svaki mali uspjeh u oživljavanju napretku grada kada to zadovoljstvo dijelimo s građanima. Nijedan pojedinac ili stranka ne smije biti iznad interesa Slavonskog Broda i njegovih građana. Politika mora biti u službi građana i alat za zaštitu i promicanje javnog interesa, a ne sredstvo za hvatanje pozicija moći i zloupotrebu. Cilj politike političara je raditi za građane i s građanima, kojima se treba dati prilika da nas se bira na temelju onoga što svojim radom nudimo njima i gradu, a ne na temelju medijskih prepucavanja. Energiju koja se troši na sukobe u ovim izazovnim teškim vremenima zajedništvom možemo iskoristiti na puno bolje načine, kako za naš grad, tako i za našu županiju i državu. Usmjerimo zajedničke snage gradu za dobrobit našeg grada, jer su budućnost mladi, otvaranje novih radnih mjesta i realizacija projekata koji donose gospodarski razvoj, pitanja koja su važnija od političkih prepucavanja i osobnih interesa. Svaki veliki grad znači neprekidan rad koji nikada ne završava. Naši napori čine Brod boljim i vjerujte imamo snagu volju suočiti se sa svime što je pred nama. Hvala svima koji su na bilo koji način pomogli u tome. Hvala svakom pojedincu koji se založio za novi projekt koji smo pokrenuli, uložio u to svoje vrijeme i na taj način pomogao da stvorimo nove sadržaje. Hvala svakoj sugrađanki i sugrađani koji su nam uputili svoje prijedloge, pitanja pa i kritike, jer to znači da u našem gradu postoji otvorena komunikacija. Bez vas ne bi dobili 5 priznanja za transparentnost u posljednjih 6 godina. Zahvalio bih se vijećnicima za trud koji su prethodnih godina iskazali u svome radu, mojim zamjenicima na angažmanu, pročelnicima i svim djelatnicima gradske uprave, ustanovama, školama i tvrtkama u vlasništvu grada. Na kraju zahvaljujem svima koji su učinili sve da bi grad radio i funkcionirao svaki dan. Svaki dan iznova dokazujemo da je sve moguće. Jedan grad, često nepravedno zanemaren u zaboravljenoj Slavoniji, već godinama stvara nove projekte. Zato je vjerujemo njegove ljude i puni potencijal koji ćemo zajedno s njima tek ostvariti. Stoga, dragi sugrađani, pozivam vas da svjesno razvijamo Slavonski Brod kao grad uspjeha, prosperiteta, stabilnosti i sigurnosti, te da s ponosom živimo takav Slavonski Brod jer mi to možemo i znamo. Dragi moje brođanke i brođani, od srca vam čestitam Dan grada Slavonskog Broda i blagdan njegovog zaštitnika Svetog Ivana Nepomuka.